Prije 26 godina, na današnji dan 11. lipnja, oslobođena je vojarna tadašnje Jugoslavenske narodne armije. Ova vojarna danas ponosno nosi naziv po Stanislavu Baji Kraljeviću, koji je svoj život dao za domovinu zajedno s Mijom Babićem. U ovoj vojnoj akciji 14 pripadnika HVO-a je ranjeno. Kaženška bojna u tom silovitom naletu zauzima Orlovac. Presječena je komunikacija Krušovo, Miljković i Varna, Mostar. I oslobođena je vojarna Heliodrom, ova gdje se danas nalazimo, avijatičarski most, aluminijski kombinat Mostar i vojna industrija Sokol. I praktički, kad kažem da je razbijen, s time je razbijen obruč oko grada Mostara i razbijen je san o velikoj Srbiji. Bilo to jedno skladno djelovanje koje je imalo i diplomatski odjek na taj način da pripadnici Hrvatskog vijeća obrane kaženičke bojne mogu osloboditi prostore koji su od vajkada bili hrvatski prostori. S druge strane, imala i gospodarsku poruku, samim tim što je oslobođen aluminijski kombinat. I ako hoćete, ta operacija, budući da je dobro bila i planirana, organizirana i provedena, ona je bila i medijski dobro popraćena, što je dalo jedno samopouzdanje hrvatskom vojniku i hrvatskom narodu. Kod spomen obilježja poginulim pripadnicima HVO-a vijence su položili i svijeće zapalili predstavnici udruga HVO-a proisteklih iz Domovinskog rata, Ministarstva obrane i Oružanih snaga, obitelji poginulih, ratni zapovjednici, izaslanstvo grada Širokog Brijega, predstavnici MUP-a, HNŽ-a i drugi. U svom obraćanju general Sopta s govornice je poslao snažne poruke. Danas su nam misli pune košmara i strepnje i naviru bolna pitanja. Je li sve bilo uzalud? Jesu li neke žrtve obeščastili? Je li misle samo na sebe, a narod zaboravljaju? Gdje je dostojanstvo čovjeka? Tko ga gazi? Zašto hrvatski čovjek danas odlazi u tuđi svijet? Sigurni smo i znamo, nije bilo uzalud. No isto tako smo sigurni i da su mnogi našu žrtvu zlorabili. Odlazak sa stoljetnih ognjišta je posljednja opomena današnjim odgovornim da se okrenu narodu i da rade za njegovo dobro. Služena je sveta misa za sve poginule branitelje u kapelici Svetog Ivana Krstitelja u vojarni. Inače, operacija Lipanjske zore je zajednička operacija snaga Hrvatskog vijeća obrane, Hrvatske vojske i Hrvatskih obrambenih snaga iz lipnja 1992. godine. Akcija je trajala od 7. do 26. lipnja i u njoj je oslobođena dolina rijeke Neretve.